Dobri ljudi, želim vam ispričati nešto što me osobno jako šokiralo. Većina za vas je čula za organizaciju Planned Parenthood u Americi i u suštini radi se o organizaciji koja vrši stotine tisuća abortusa svake godine. I osnivačica zapravo onoga što se kasnije nazvalo Planned Parenthoodom bila je gospođa Margaret Sanger. I ona je bila dosta onako, kako bi rekao, ja bi rekao čak rasistički nastrojena. Evo, reći ću vam neke izjave njene. Rekla je da imala je članak 1 bolja rasa kroz kontrolu rađanja. Kaže, ako se kontrolira proces rađanja, oni koji su kao unfit, kao nesposobni, veli sami će sebe eliminirati. Onda zamislite što ona objašnjava. Kontrola rađanja ne znači neselektivnu kontracepciju, nego puštanje i kultivaciju boljih elemenata u našem društvu. Kao da na neki način jednu grupu ljudi ona želi, da tako kažem, zagovara kontrolu rađanja, a u drugoj grupi ona kaže ne. Znači nije ona zagovarala neselektivan pristup. U suštini je žena bila eugeničar i ono što je evo isto vrlo zanimljivo, ona je podržavala one programe sterilizacije. Znači programe u kojima se grupa ljudi recimo koju ona smatra recimo nepoćudnom, znači na primjer ljudi sa ono koji nisu baš pametni ili kako god već, jednostavno ih je ona sve htjela zapravo eliminirati. I sad što se događa? Ona drži svoj govor pred Ku Klux Klanom. Znači, Ku Klux Klan, znamo šta je. Znači, to je organizacija koja je bila usmjerena u suštini supresiji crnaca. I ona njima kaže da da je najveći problem danas kako ograničiti i obeshrabriti rodnost ili ona smatra pretjeranu rodnost mentalno i fizički defektnih. I kad je bio slučaj jedan gdje je Vrhovni sud odlučivao da je u skladu s Ustavom tjerati na sterilizaciju te koji su unfit, kao ono ljudi koji tobože nisu baš ono spremni za društvo, ona je podržala to. I u konačnici vas vjerojatno zanima tko je najveći konzument usluga Planned Parenthooda. Odgovor ćete dobiti vrlo brzo. Naime, u Americi crnci, odnosno crnkinje, čine 13% populacije, a u klinikama za abortus u sklopu tog Planned Parenthooda oni počine 38% svih abortusa. I vidjet ćete, to sam slušao da u crnačkim četvrtima su te klinike za prekid trudnoće uvijek kažu walking distance, odnosno doslovce pješke možeš otići do njih u svakoj crnačkoj četvrti. Ono što sam se isto iznenadio je da su crnkinje 5 puta vjerojatnije da će napraviti abortus od bjelkinja. I u suštini, ovo je sad vrlo, vrlo, vrlo šokantan podatak, u New Yorku više crnih beba se pobaci nego se živo rodi. Znači, ovo je šokantan podatak bio za mene. Znači, imate velik grad, imate veliku crnu populaciju, više crne djece se pobaci nego se crne djece rodi. I ta gospođa Margaret Sanger, koja je čak i pokrenula, ona je to nazvala Negro projekt, koji je baš bio usmjeren crncima, u smislu kontrole rađanja, odnosno smanjenja broja djece. Ta slika te gospođe Margaret Sanger stajala je u klinikama Planned Parenthooda sve do nedavno. Znači u svojim tim, kako bi to rekao, centrima za ubijanje nerođene djece, za prekidanje trudnoće u tim crnačkim četvrtima, a na zidu su mogli gledati gospođu Margaret Sanger koja je otvoreno zagovarala zapravo da se tu škvadru slikovito rečeno eliminira. Naravno,
kad su ljudi koji su u crnoj zajednici, a koji dovode u pitanje cijeli ovaj projekt, doveli u pitanje njenu ulogu u svemu, e sad se taj Planned Parenthood ogradio od nje, sad kao oni više se kao distancirali su se od nje, međutim, funkcija Planned Parenthooda je u suštini ista danas kao što je bila i slikovito rečeno jučer dok se još nisu ogradili od nje. Znači nije se promijenila uloga i svrha Planned Parenthooda. Naprotiv, svake godine se u Americi ubija rekordan broj te nerođene djece i netko je čak rekao da bi populacija crnaca u Americi bila duplo veća da se ne vode ti masovni pobačaji, kažem, pa to je 100 000 crnih beba u suštini godišnje strada u rukama te organizacije Planned Parenthood. I naravno, ta crna zajednica, golema većina crnaca, znači, uopće ne vidi ulogu Planned Parenthooda. Oni vide da su posvuda u njihovim četvrtima te njihove klinike. Njima je jasno da 38% svih pobačaja čine crnkinje, iako čine samo 13% populacije. Jasno im je da više crne djece u New Yorku se pobaci nego što se živo rodi, ali oni ne dovode u pitanje koji je smisao tog programa. Naprotiv, ta organizacija Planned Parenthood podržava ovaj Black Lives Matter pokret, a taj pokret ne prosvjeduje, znači ako recimo to što je inače više je slučajeva gdje crnac ubije bijelog policajca nego što bijeli policajac ubije crnca, to je statistika i u pravilu se radi tu o tom da je crnac pokušao ubiti policajca, odnosno ima oružje. Slučajevi gdje je baš ono, kako bi to rekao, bez ikakve osnove je ubijen čovjek su rijetki, događaju se. Ali su rijetki, nije to pravilo, to je više iznimka. Međutim, zašto vam ovo govorim? Zato jer pokret Black Lives Matter, kojem je stalo do života crnaca, niti jedan svoj prosvjed nije organizirao ispred tih klinika Planned Parenthooda, koje godišnje doslovce poubijaju više od 100 000 crnih beba. Znači, životi nerođene crne djece, pokretu Black Lives Matter, nisu bitni. Oni neće govoriti o tome, oni u tome ne vide nikakav problem. Ali, u tim slučajevima, slikovito rečeno, na prst ruke, odnosno desetak slučajeva gdje je bijeli policajac ubije crnca, tu će raditi veliku medijsku galamu, dok u isto vrijeme tisuće crnaca su ubijene od strane drugih crnaca. To često puta sam napomenuo, 95% crnaca ubijenih u Americi ubiju drugi crnci. Znači, to je obračun vezano uz drogu, kriminal, slučajni prolaznici, djeca koja stradaju od zalutalih metaka. O tome prosvjeda nema. Black Lives Matter ne prosvjeduje protiv toga. Oni su uvjereni da je jedini njihov problem, odnosno glavni problem crnačke zajednice, bijeli policajci i rasizam od strane bijelaca. I to kažu oni da je svaki bijelac ono, u suštini kao sklon rasizmu, kao automatizmom, a kao crnci nisu nikada. Međutim, ono što je najveća tragedija je da taj pokret Black Lives Matter propušta vidjeti tko je zapravo ubojica crne djece i zapravo se postavlja pitanje, ako vam je jasno koji je bio smisao eugenika, odnosno kontrole rađanja, odnosno masovnih pobačaja, ako znate da se provodi u Americi, da se provodi u Europi, danas imamo također u Hrvatskoj feministički pokret koji zagovara, oni to kažu, reproduktivna prava žena, među ostalim na abortus i na šta god već, kao to je ono moje tijelo, moj izbor. Dok u isto vrijeme, iako deklarativno podržavaju tu tezu moje tijelo, moj izbor, šute o tome da se recimo žene, pogotovo i sve druge općenito, odnosno muškarci i žene općenito, prisiljava da nose masku. Znači tu ne može žena reći moje tijelo, moj izbor, hoću ja nositi masku ili ne, feministice se o tome ne izjašnjavaju. Isto tako po pitanju cjepiva obveznog,
one neće feministice reći moje tijelo, moj izbor, ne, cijepljenje mora, znanost tako kaže. I hoću vam reći da nekad je znanost službeno podupirala eugeniku, danas ju neslužbeno podupire. Program koji je gospođa Sanger započela, provode se dan danas u Americi. Naravno, oni neće reći naš cilj je smanjiti broj crne populacije, ili mi smatramo te ljude društveno problematičnima, ne, oni će to zapakirati u šarene balone, kako bi to rekao, u lijep celofan i reći će mi želimo osloboditi crnkinje, želimo povećati njihova prava, nama je stalo do crnaca kao grupe i tako dalje. A koliko im je stalo, ljudi dragi, prosudite sami. Svako dobro, živjeli.